Dobar dan, dragi naši. Evo, nadam se da uživate u ovom tjednu, u tjednu braka. Nadam se da ste si uzeli barem neko vrijeme već ovih dana da se malo povežete sa svojim supružnikom, da iskoristite neke od ovih materijala, prijedloga koje vam predlažu naši kolege iz Fokusa obiteljskog života i svi ostali njihovi partneri i suradnici. Evo, nadam se da će vam i ova večer i ovo što ćemo danas pričati biti na veliku korist i na veliki blagoslov. Nadam se da ste dobili testove, svoje testove osobnosti koji se zovu Myers-Briggs, da ste ih ispunili i da ste dobili rezultate. Ako ste dobili rezultate, onda ste vidjeli da vam se rezultat sastoji od nekakva četiri slova. I sad se možda vi pitate što ta četiri slova znače, što je to. Možda ste otišli na web stranicu i pogledali objašnjenja tih četiriju slova, pa ste našli da ste vi možda nekakav avanturist ili ste istraživač ili ste mirotvorac. I te sve riječi lijepo zvuče, ali što to zapravo jest? Dakle, Myers-Briggs profil osobnosti vam pokazuje jednostavno nekakve vaše preferencije u životu ili područja, odnosno područja u životu koja radije birate nego neka druga. Dakle, ovako, svi mi, na primjer, kad prekrižimo ruke, uvijek stavimo jednu ruku preko druge. I to činimo nesvjesno. Nismo niti svjesni koju smo ruku stavili gore, a koju dolje. Možemo napraviti obrnuto, ali to mi ne dolazi prirodno. I nikada zapravo neću desnu staviti preko lijeve, nego lijevu preko desne, jer mi tako dolazi prirodno. I dakle, to su te preferencije. To su te neke stvari u životu koje radimo nesvjesno, jer nam tako dolazi prirodno. I dakle, Myers-Briggs test upravo te stvari mjeri. I mjeri ih u četiri kategorije. Odnosno u četiri para preferencija. Prvi se zove ekstroverzija i introverzija. Dakle, dobili ste u svojim rezultatima slovo E ili I vam je prvo slovo. O čemu se radi? Radi se o tome da prikupljate svoju energiju ili dajete svoju energiju na određeni način. Dakle, ekstroverti imaju potrebu svoju energiju slati van, dijeliti dalje. I isto tako u društvenim situacijama sa puno ljudi gdje su nekakve zabave ili gdje je veselo raspoloženje, oni isto tako pune svoje baterije. Dok s druge strane introverti, oni više imaju tendenciju tu energiju čuvati za sebe i ne trošiti ju previše. Oni se prazne kad su u društvenim situacijama, a pune se ili u nekakvom vremenu nasamo, uz dobru knjigu, ili eventualno u odnosu jedan na jedan u razgovoru s nekim dobrim prijateljem. I sad, na koji način se to, takva jedna razlika, može odražavati u vašem braku? Pa, na primjer, razmislite o tome da se nalazite u situaciji da se sad vi i vaš supružnik morate dogovoriti šta ćete raditi za vikend ili kako ćete provesti godišnji odmor. Imate, na primjer, 2 tjedna godišnjeg, šta ćete raditi? Možda bi introvert htio malo više da budete samo zajedno, vas dvoje ili obitelj ako imate djecu. A možda bi onaj ekstrovert išao negdje, pogotovo se družio s nekim, da to bude zabavno, da bude tamo puno ljudi. Dakle, poanta je u tome da niti jedno, niti drugo nije ispravno ili krivo, nego je samo stvar u tome da su to dvije različite preferencije oko kojih se trebamo dogovoriti. Druga kategorija koja nam se mjeri na Myers-Briggs testu je nešto što se zove percepcija ili intuicija. Odnosno, dobili ste slovo S ili N
Slovo S označava ljude koji percipiraju stvari oko sebe. Naravno, svi mi percipiramo stvari oko sebe. Ali ti sensori ili ljudi koji percipiraju više, oni su skloniji konkretnim stvarima, konkretnim podacima. Dakle, ako imam jednu jabuku koju trebam opisati, ja ću reći kakve je ona boje, kolike je ona veličine, težine, je li ima kakvu flekicu na sebi. Dok s druge strane, ljudi koji više primaju informacije kroz intuiciju, oni će vidjeti tu istu jabuku i oni možda vide sve te stvari koja je i ova prva osoba vidjela, ali možda miris te jabuke će njih na nešto podsjetiti, na djetinjstvo, na baku koja je pekla pitu od jabuke. Ili će oni u toj jabuci vidjeti nešto drugo. Dakle, ljudi koji imaju snažnu, odnosno izraženu intuiciju, oni uz pomoć tih podataka koji su dobili, oni idu na višu razinu. Znači, to su vizionari, to su ljudi koji sanjaju, koji se ne fokusiraju toliko na konkretne činjenice. I to se isto tako, znači, ako ste vi i vaš supružnik različiti po tom drugom slovu na Myers-Briggsu, to isto tako može uroditi raznim konfliktima u vašem odnosu. Na primjer, zajedno gledate nekakav film. Odvojili ste si vrijeme za romantičnu večer, izabrali ste film i film vam se obojima sviđa. Ali jedno od vas vidi samo ono što je u filmu prikazano, likove, situacije, radnju, a drugo od vas je otišlo u neki drugi svijet. Dakle, jedan lik ga je podsjetio na supružnika, na primjer. Drugi lik ga je podsjetio na neku treću osobu. I sad on u svojoj glavi već sanja i vrti filmove i cijela ta situacija ga je iživcirala zato što je poistovjetio film sa vama, sa vašim odnosom. A ova prva osoba, koja spada u kategoriju percepcije, njoj nije jasno šta se događa. Gledali smo film, u čemu je problem. Vidite kako to može dovesti do konflikta. Ali tako ne mora biti. Poanta svega ovoga je da naučimo svoje razlike ukrotiti, da ne rade protiv nas, nego za nas. Treće slovo na vašem rezultatu Myers-Briggs je ili slovo T ili slovo F. A radi se na engleskom o riječima thinking i feeling, ili razmišljanje i osjećanje. E sad, ne radi se o tome da jedni ljudi samo razmišljaju, a nemaju osjećaje, a da drugi ljudi samo nešto osjećaju, a nemaju mozga. Ne radi se o tome. Naravno, svi mi imamo i razum i osjećaje. Nego se radi o tome kako, na temelju čega donosimo odluke. Dakle, postoje ljudi koji su više skloni, čija je preferencija pogledati na razloge za, razloge protiv, možda čak popisati te razloge i nekako logičkim pristupom uz jedan odmak, uz jedan objektivan odmak od situacije donijeti odluku. Što je pametnije, što je mudrije, što je logičnije. Dok s druge strane ovi koji imaju preferenciju osjećaja, oni isto tako mogu gledati razloge za i protiv, ali oni će uvijek uzeti u obzir kako se neko osjeća ili kako se ja osjećam u toj situaciji. Ta osoba će se pobrinuti da njena odluka bude u skladu sa njenim sustavom vrijednosti i da tu bude jedna harmonija između ljudi koji su uključeni u odluku o čemu već se radi. Na primjer, imate kćer, tinejdžerku, koja je upravo položila vozački ispit i pitala vas je da joj date ključeve od auta da ode na parti, na zabavu. Zima je,
hladno je. Vi ste joj već prije tjedan dana rekli da može. Sve ste se dogovorili, znate kud ide, znate koliko dugo će biti, kad će se vratiti, rekli ste joj može. I te večeri, kad ona treba otići, pada snijeg. Dakle, novi element utječe sad na vašu odluku. Šta ćete napraviti? Hoćete li joj još uvijek dopustiti da ode tim autom kao friški mladi vozač ili ne? Kako bi jedna osoba čije je dominantno razmišljanje mogla razmišljati? Dakle, ona može razmišljati ovako. Ja kao roditelj moram naučiti lekciju sam i moram svoje dijete naučiti određene lekcije. A ta lekcija je odgovornost. Dakle, daću joj ključ i vjerovat ću joj da će, zbog toga što želi naučiti lekciju odgovornosti, da će sve biti u redu i da će ona paziti na sebe i na taj auto. A s druge strane, ista ta osoba koja razmišlja logički može reći, gle, ne, ovdje je jedan novi element, pada snijeg, nije sigurno, ona je mladi vozač, dakle, svi razlozi za i protiv upućuju na to da ja njoj sad više, nažalost, ne mogu dati ključ od auta. S druge strane, druga osoba koja donosi odluke na temelju više osjećaja i vrijednosti će reći, mi smo njoj obećali, kako bi se ona osjećala? Šta će reći njeni prijatelji? Kako bi se ja osjećala da sam ja u njenoj situaciji? Naravno da joj moramo dati ključeve. Ili može reći, jedna od odgojnih metoda je da svome djetetu ne dopustite uvijek sve što ono želi. I znači, možda će ona u početku biti povrijeđena, ali kasnije će shvatiti da joj nismo dopustili da ode na tu zabavu iz ljubavi, zbog toga što je to bilo dobro za nju. I na kraju će ona shvatiti da smo mi radili u njenom najboljem interesu. Dakle, vidite, to vam je samo jedan scenarij koji vam pokazuje to da u jednoj te istoj situaciji i osoba koja se vodi logički i osoba koja se vodi osjećajima i vrijednostima mogu doći do dva različita zaključka, samo je pitanje kojim putem će doći do tih zaključaka. Ista ta stvar događa se u vašim brakovima. Dakle, kad donosite odluku, na koji način ju donosite i možete li se složiti oko toga, makar na različite načine donosite svoje odluke, ne dopustite da to prijeđe u konflikt, nego prepoznajte o čemu se radi i donesite zajedničku odluku. I zadnje slovo konačno na vašem Myers-Briggs profilu je slovo J ili P. Ta slova dolaze od engleskih riječi judging i perceiving. Judging bi značilo donošenje sudova, prosuđivanje. A perceiving bi značilo opažanje. Znači, ove osobe, dakle, radi se zapravo o kategoriji na koji način živite svoj život. Volite li više da ste organizirani, da vam je sve isplanirano, da imate detaljan dnevni, tjedni, mjesečni raspored, da brzo donosite odluke, odnosno da čim se nekakva dilema pojavi, vi imate potrebu donijeti odluku i da znate kuda se onda dalje ide. Ili ova druga osoba koja više funkcionira na temelju opažanja, njoj zapravo smetaju preveliki planovi, previše strukture. Ona ima osjećaj da propušta nešto ako prerano donese neku odluku. Ona voli to malo odgoditi da vidi koji još sve čimbenici, koji još sve faktori se mogu promijeniti, kako bi ona bolje informiranije donijela tu odluku. Evo vam i za ovo jedan primjer.
na primjer, odlučili ste se preurediti jednu sobu u svom stanu. Evo, moji jedni dobri prijatelji nedavno su preuređivali svoju kuhinju. I sad, osoba koja voli donositi sudove, odnosno je organiziranija i brže donosi odluke, ona će napraviti cijeli plan tog preuređenja. Što se treba napraviti, ko će to napraviti, kad, koliko novaca, gdje ćemo nabaviti materijale, sve to. Dok s druge strane ova druga osoba, njoj je to možda malo previše. Ona bi, joj pa ne znam koju boju zida, pa daj mi da se, pa ako se odlučimo za ovakvu kuhinju, onda ne znam, možda drugačiju perilicu suđa bih htjela ili tako nešto. Dakle, tu isto može doći do puno konflikata u vašem odnosu, ali ne dopustite to, nego to upregnite u svoju korist. Na koji način? Pa na taj način da ako znate da je vaš supružnik možda više organiziran, a vi niste, pa zamolite ga da on preuzme možda dio obiteljskog, ne znam, ili planiranja godišnjeg odmora ili općenito tjednog, mjesečnog planiranja ili vođenja budžeta ili nešto tako. A vi s druge strane u obitelji budite zaduženi, odnosno preuzmite na sebe nekakve kreativnije, spontanije stvari, zaduženja, aktivnosti koje želite da se događaju u vašem životu, a vašem supružniku koji je malo više strukturiran i organiziran bi to možda bilo preveliko opterećenje ili se jednostavno ne bi dobro snašao u tome. Dakle, podijelite na temelju ovih uvida koje ste sad saznali o sebi. Podijelite međusobno razne zadatke, uloge u svom odnosu, u obitelji, kako te vaše različitosti ne bi radile protiv vas, kako vas ne bi razdvajale, nego da pače, kako bi vas približavale i kako biste zaista bili jedan predivan, učinkovit tim. Evo, toliko od mene, ja vas potičem da još do kraja ovog tjedna stvarno uživate u svim ovim materijalima i prilikama i resursima koji vam se nude za vrijeme tjedna braka i stvarno neka vam to bude na veliki blagoslov. I evo, još jedan lijep pozdrav od mene. Doviđenja.